27 godina prošlo je od masakra na Tuzlanskoj kapi. Međutim, bol za stradalu mladosti nikada nije prošla, niti je umanjena. O zločinu na kapi svjedoče brojni videosnimci, izjave preživjelih, ali i onih koji su tada spašavali ranjene. Sve to sada je predočeno u dokumentarni film Kapija 95, kojeg su danas imali priliku pogledati svi građani Tuzle. Sala Narodnog pozorišta Tuzla, gdje je održana projekcija, bila je ispunjena do posljednjeg mjesta. Film Kapija 95 govori naravno o stravičnom masakru 25. maja na Tuzlanskoj kapiji. Napravljen je u svrhu prije svega promovisanja potrebe procesuiranja optuženih za ratne zločine. Znamo da je u slučaju Tuzlanske kapije jedini optuženi Novak Đukić u ovom slučaju prebjegao u Srbiju i da se još uvijek čeka njegovo izručenje. Pored toga, želja nam je bila portretirati herojsku borbu prije svega doktora, heroja u bijelom i medicinskog osoblja na Kliničkom univerzitetu u Tuzli. Ovaj film ostaje kao dokaz i svjedočanstvo svim nadolazećim generacijama, da se masakr na kapi ne zaboravi, ali i podsjećanje da se nijedan zločin u Bosni i Hercegovini ne smije negirati. Negiranje genocida jeste najava novog zločina. Onaj ko to negira, on se sprema za novi zločin, to se drugačije ne može tumačiti. Zato moramo se boriti istinom protiv tog negiranja, protiv te laži, i istrajavanjem na istini. To moramo raditi iz pijeteta prema žrtvama i kako nam se to ne bi ponovilo. Iako bol i tuga prema stradaloj djeci nikada nisu prošli, današnjoj projekciji su prisustvovali i roditelji ubijenih mladića i djevojaka. Među njima je bila i Zineta Hidanović, čiji je sin Alem ubijen 25. maja 95. godine. Je veoma bitno zabilježiti, da se ne zaboravi šta se sve dogodilo. Vi ste svi svjedoci šta smo mi sve odradili kao roditelji i da je sve naše odbijeno, da mi nemamo, isto kao da nemaš djeteta i to je to, pojeo vuk magarca, ali kad će ta više istina zaista izaći na vidjelo? Zato trebaju filmovi, trebaju zapisi, treba pisati o tome. 25. maj 1995. godine najteži je dan u historiji Tuzle. Tada je od granate ispaljene sa Ozrena u centru grada ubijena 71 mlada osoba, a na stotine je ranjeno. Jedini optuženi za ovaj zločin je Novak Đukić, koji je 2009. godine osuđen na 20 godina zatvora. Međutim, u zatvoru nije bio. I dok roditelji ubijene djece čekaju pravdu, Đukić već godinama boravi u Srbiji na liječenju i nedostupan je za bosansko-hercegovačke institucije.